Dakle, morate samo znati da su, da to nije bio prvi slučaj povjerenika, dakle nisu rijetki bili povjerenici, znamo u kojim situacijama je. I imali smo slučajeve kad su povjerenici to činili, imali smo pravnu praksu na tu temu i mi smo sva svoja mišljenja bazirali na tome kad je riječ o prostornom planu, jer u ovom slučaju nije bilo donešeno, možda sad malo ulazim u detalj, ali bit će tu vremena i mi ćemo se naravno očitovati, ali nije bila odluka povjerenika bez da je prije toga bila provedena javna rasprava. Dakle, bila je provedena javna rasprava, javnost je odlučivala o svemu tome, ali treba apsolutno sve vidjeti i ono što nas ovaj čas osnovna je tema, što je posljedica svih 56, mislim da točno govorim brojku, 56 svih mogućih planova koji su iza toga doneseni. Odgovor je vrlo jednostavno.